Stariji čovjek stajao je u mračnom parku, ne znajući gdje je htio i kako je uopće došao u park. Čak nije ni bio siguran tko je. Sjeo je na klupu kako bi odmorio noge i kad je podignuo glavu, ispred njega stajala je stara žena. Sa čudnim i mračnim podsmjehom žena ga je pitala: "Dakle, tvoja treća želja, da čujem." Treća želja? Čovjek nije imao pojma što se događa, pa je upitao ženu: "Kako može biti moja treća želja ako nisam imao ni prvu ni drugu?" "Prve si dvije već potrošio," rekla je. "Tvoja je druga želja bila da sve vratim u vrijeme prije nego si poželio prvu želju. Čak si plakao i molio me da to odmah učinim. Zato se ne sjećaš ničega iz tog vremena. Sve se vratilo 2 godine unatrag prije tvoje prve želje." Opet se nasmijala i ponovila da sad mora poželjeti svoju posljednju želju. Čovjek nije vjerovao staroj ženi, ali nije imao šta izgubiti, a i htio se riješiti starice. "Ok, moja je želja da znam sve o sebi. Želim znati sami korijen ljudskog roda, sve što još nitko nije istražio." Starica se nasmijala i ispunila želju. Prije nego je zauvijek nestala, rekla je: "Smiješno, to je bila i tvoja prva želja."